Pozdrav svima, dobrodošli na kanal Poljokluba. Evo nas ovdje u Tomaševcu kod Zrenjanina, kod našeg mladog poljoprivrednika Nikole Paunovića, koji ima samo 20 godina i koji sam radi njivu. Posle škole i fakulteta odlučio se da ostane na selu, nije htio da ide da konobariše u gradu i sada evo, zajedno sa nama i vama ovdje na kanalu, kolegama, se bavi poljoprivredom. Danas ćemo da radimo jedno ogledno polje i to od seme kukuruza. Tako da vidimo šta je Nikola spremio i sa čime ćemo to da radimo. Prvo pre sete ćemo malo da spremimo zemlju. Evo nas sa Nikolom. Nikola, čao. Ćao, čao. Reci nam Nikola, sa čime ćemo mi danas da radimo ovo ogledno polje? Danas od mehanizacije trenutno na njivi je Belarus 892 iz Premača. IMT 539, drugi brode. Kasnije stiže IMT 539 sa OLT-om selitvom za kukuruzu 4 reda. Prvo ćemo pripremiti zemljište pa ćemo onda na kraju posijati ogledno polje. Morat da se svaka sorta sejemo ogled od MAS-seed hibrida i to je. Eto, čuli smo i Nikolu, pa ćemo mi polako da radimo i da snimimo da vi što bolje ovo lepo vidite. Podrška za Nikolu i srećan Nikola. Evo i ovako malo da se uključim. I sami vidite po mojoj frizuri da je duvao jak vetar. I zato je u jednom trenutku kada se kamera nakrivila, izgubio se ton. I zbog toga se izvinjavamo i vama i Nikoli kojeg smo snimali. I evo ovako da ja da kažem da prvo će da Nikola spremi zemlju sa setvospremačem od 2,9 metara i Belarus traktorom 892. Zatim će Nikola da odradi ogledno polje, odnosno setvu kukuruza, 8 tipova MAS-seed semena sa legendarnim traktorom IMT 539 i oltovom sejalicom od 4 reda. Iako je Nikola mlad poljoprivrednik, vidit ćete da je on dobro spremio zemlju za setvu i da je dobro posejao. I on je nekako dokaz da ne mora da se ima John Deere i Benar Swifter da bi se pripremila zemlja za setvu, kao i neka skupa Federstadt sejalica da bi se kukuruz dobro posejao. Sve bih vas zamolio da podržimo Nikolu tako što ćete lajkovati ovaj video. A mi, pošto smo u ovom druženju sa Nikolom vidjeli da je on baš jedan fenomenalan dečko, mi ćemo ovo njegovo ogledno polje ispratiti do kraja i doći ćemo i kod njega kad bude berba ovih kukuruza. Tako da ćemo vas i o tome izvestiti, a pošto smo isto vidjeli da Nikola ima staru majicu sa logom Poljokluba, mi ćemo mu poslati i ovu novu, odnosno majicu sa najnovijim dizajnom. Uživajte u videu, puno smo se potrudili i nadamo se da će vam se svidjeti.